Nauka objašnjava da su se ljudi razvili iz materije. Sa stanovišta učenja mudrosti, ova teorija se smatra nepotpunom, jer je prema duhovnom shvaćanju, za razliku od Darvina, čovjek dvostruko biće sa smrtnim i besmrtnim dijelom. Pravo ljudsko biće se shvata kao anđeo sunca koji je obavijen materijalnim slojevima koji se nazivaju tijela, a duša je sišla iz viših krugova. Ono što se spustilo je pravi čovjek, stvoren na sliku Božiju. Stoga je netačno reći da ljudi potiču od majmuna. Kada uporedite mozak majmuna i mozak vrlo primitivnog čovjeka, uvijek ćete otkriti da između njih postoji jaz koji se ne može objasniti. Sva evolucija u prirodi je postepena, ali jaz između mozga majmuna i mozga najprimitivnijeg čovjeka ne može se popuniti nikakvom teorijom. A ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, pravo vrijeme je to da uradite sada i tako podržite moj daljnji rad. I ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijale obavještenja o novim videima. Hvala svima. Pa da nastavimo. Sveti spisi kažu da su se duhovna bića ujedinila sa materijalnim formacijama i usadila božansku vatru samosvijesti. Kroz prisustvo viših inteligencija u nama se bude više mogućnosti razvoja. Ako ne iskusimo ono što je božansko u nama, nismo ništa bolji od životinje. Jer ako svoje tijelo koristimo samo da zadovoljimo svoje želje, ne radimo ništa osim kao životinje. Često je životinski čovjek u nama aktivniji od duhovnog čovjeka. Među nama nalazimo tigrove koji agresivno napadaju druge, bikove koji se drže jedni za druge i škorpione koji bodu. Kada dominira niži um i naše akcije odnose se samo na tijelo, duša nije izražena. Mi smo vječno biće koje se neprestano inkarnira da iskusi slavu stvaranja. Na istoku se stoga vjeruje da je odlična prilika za rađanje u ljudskom tijelu, jer nudi mogućnost poznavanja duše. Ova prilika se mora iskoristiti da se prevaziđu iluzije smrti i da se učini što je moguće više usluga. Dok značajan dio čovječanstva sebe još uvijek doživljava kao prolazno tijelo, sve je veća svijest da smo mi duša i da samo za neko vrijeme imamo tijelo. Mi smo bića svjetlosti, zrak sunca koji je odlučio da živi ovdje u ovozemaljskom obliku. Kao duša dolazimo dole sa tri sile koje djeluju u nama, kao ljubav, svjetlost i volja. Aspekt tijela je također trostruk i sastoji se od uma, osjetila i fizičkog tijela koje vidimo. Ova niža trijada je materijalna, spoljašnji čovjek, dok je gornja trijada duhovna, unutrašnji čovjek. Duhovna trijada se reflektuje kroz um, a taj odraz nazivamo ljudskom ličnošću.
Ona stoji između gornje i donje trijade. Sa njom djelujemo objektivno. Dakle, ljudsko biće se također vidi kao muzički instrument sa sedam žica. Tri sa visokim notama, tri sa niskim notama i žica u sredini. Majstor može vješto stvarati zvukove, sedam centara na sedam žica. Kao prosječna osoba, međutim, znamo da koristimo samo tri donje žice instrumenta. Živimo samo na tri nivoa umjesto na sedam. Međutim, imamo priliku iskusiti više i niže nivoe. Na ljudsko biće se stoga gleda kao na most između materijalnog i suptilnog svijeta, kao na središnju tačku stvaranja u kojoj ono kulminira. Potencijal za iskustvo je najoptimalniji u nama. U drugim oblastima ili na drugim planovima kreacija nije tako potpuna. Bića ispod ljudskog kraljevstva nemaju kontakt sa višim carstvima kao što su anđeli. Anđeli se ne mogu spustiti ispod čovjeka. Ljudsko tijelo je najpodesnije da iskusi vanjski svijet. Ono je kao Mercedes među automobilima. Nije bila naša odluka da dobijemo ljudsko tijelo. Stvoreno je od strane inteligencije prirode i dato nama. Dakle, ono ne pripada nama i ne smijemo se prema njemu ponašati loše. Ako to uradimo, i ono će nas loše tretirati. Tijelo treba da držimo kao vozilo i da se dobro brinemo o njemu. Kada ostari i neupotrebljivo je, uzimamo drugo vozilo. Ne trebamo se držati njega i dozvoliti da nas ograničava. Majstor mudrosti nije ograničen nikakvim oblikom. Rad kroz tijelo je izazov za nas, jer jednom kada duša uđe u tijelo, zaboravlja svoj identitet. Preuzimamo druge identitete, osim identiteta duše, i zaboravljamo ko smo zapravo. Muškarci se osjećaju kao muškarci, žene se osjećaju kao žene. To znači da se definiraju u odnosu na tijelo koje imaju. Osjećamo se kao otac, majka ili dijete. Definišemo se imenom, profesijom i društvenim statusom, bojom kože, nacionalnošću i jezikom. Definicija se odvija u odnosu na nešto. Ali ako nema na šta da se poziva, nema šta da se definiše. Mi smo sami sebi niko, samo smo nešto u odnosu na druge. Mi smo čista svijest i svijest o postojanju. Mi smo beskonačna i neodrediva istina koja je lokalizovana za neko vrijeme i definisana za određene svrhe. Kada fiksiramo beskonačno u strukturi, ograničavamo ga. Živimo po našim definicijama i zaglavimo se u svojim konceptima. Trebali bismo pokušati da se vratimo našim izvorima, uklanjanjem barijera koncepata koje smo sami stvorili. Od davnina se od ljudi traži da kada se probude, postavljaju sebi pitanje: ko sam ja? Odmah imamo spremne mnoge odgovore i tako se odvajamo od izvora iz kojeg smo izašli.
ali pitanje ko koga pita, ko sam ja, ne može se definisati. Postavljajući ovo pitanje, mudri ljudi rješavaju sve pojmove o sebi. Meditacija je rastvaranje svega što mislimo o sebi, kako bismo zadržali okean svijesti iz kojeg izlazimo. Drugo pitanje je gdje sam ja, a odgovor je na istoku. Istok postoji u nama kao ajna centar ili treće oko. Epifiza odgovara kao fizičko sjedište duše. Sa istoka svjetlosti duše možemo pravilno upravljati svojim životom. Treće pitanje je šta da radim? Ovo nije djelo ličnosti, to je djelo duše. Kada postanemo duša, više se ne brinemo o sebi, već o tome šta je drugima potrebno i kako im možemo pomoći da riješe svoje probleme i da se uzdignu. Ovo se ne dešava činjenjem, već postojanjem, baš kao što magnet pomaže komadima gvožđa da pravilno urede svoj zbrkani sistem. Stoga, kada upoznajemo ljude, treba da se povežemo sa dušom koja nam se približava kroz ličnost. Razmjena svjetlosti se tada odvija kroz oči i mi možemo pomoći jer smo u duši. U trenutku kada vidimo dušu u drugom, mi smo u duši. To je najlakši način da budete u duši i da budete aktivni kao duša. Ako vam je se svidio ovaj video, pritisnite like i hvala na pažnji. Veliki pozdrav!